idemo u smjeru zakona kojim će se rad nedjeljom zakonski urediti tako da nedjelja, u najvećem broju nedjelja, bude upravo slobodna za obitelj, odnosno za prijatelje. Naš motiv je vrlo jasan, u konačnici on je iskazan u programu kako Hrvatske demokratske zajednice, tako i Vlade Republike Hrvatske, i u tom kontekstu držimo da je to iskorak koji Hrvatskoj treba. Naravno da pritom promišljamo o svim mogućim učincima neradne nedjelje i u tom kontekstu i živa javna rasprava koja se već vodi, vodit će se narednim mjesecima na tu temu, pomoći će nam da u konačnici kreiramo i rješenje koje će, vjerujem, biti najbolje moguće za sve dionike. Hvala vam. Tko je taj koji želi narušiti dostojanstvo drugog čovjeka? Gospodin prorektor je upravo to spomenuo. Pod egidom liberalnog, koji se promovira vrlo često, svašta je u pitanju. Neki će reći da niko u Hrvatskoj koja je slobodna demokratska zemlja ne treba biti prisiljen raditi ili ne raditi, odnosno u njegovo ime nitko ne treba odlučivati. Međutim, da li je to zaista tako? I da li je bez zakonske regulacije moguće nedjelju ostaviti osobi, obitelji, prijateljima da budu zajedno? Uz potrebu i prava na rad, svjedoci smo i činjenice u posljednje vrijeme da čovjek često postaje rob rada, odnosno svoga posla. Ono što je moguće, moguće je da idemo sa zakonskim rješenjem koje će uzeti u obzir sve specifičnosti našeg gospodarstva, ali u svom fokusu imati radnika, čovjeka i njegovu obitelj. Pitanje neradne nedjelje kao takvo doista je civilizacijsko pitanje i mi u Vladi bit ćemo ponosni da kao Vlada uspijemo da stvorimo novi zakonski okvir koji će regulirati rad nedjeljom i učiniti je dominantne dana za čovjeka, obitelj, prijatelje. Dakle, sve ono konačnici zbog čega i živimo. Naravno, uz dijalog sa svima zainteresiranim. Crkvom, sveučilišnom zajednicom, sindikatima i neizostavnim poslodavcima. Pred danom godine, važno za društvo i za njegov razvoj da ima neke zajedničke ritme.